Predizborna abeceda. Dobar vam dan, cijenjeni slušatelji Hrvatskog katoličkog radija. Moje ime Anto Mikić, 13 sati i 30 minuta. Povremeno ću ovih dana do petka ovako upadati u program sa svojim sugovornicima. Naime, mi kao radio s nacionalnom koncesijom isto smo se tako uključili po zakonu u predizbornu kampanju za izbore za Europski parlament. Pa onda predstavljamo kandidacijske liste, dakle za izbor članova u Europski parlament iz Republike Hrvatske. U 13 sati i 30 minuta ždrijebom kojega smo ranije prošloga tjedna obavili. Na red je danas došla obiteljska stranka, a iz te stranke nam je u goste došla gospođa Katarina Tonković-Pigac, prva na listi te stranke za predstojeće izbore. Gospođa Tonković-Pigac, dobrodošli u program Katoličkog radija. Dobar dan i hvala na pozivu i ovim putem pozdravljam sve slušatelje i slušateljice Hrvatskog katoličkog radija. Evo, recite nam za početak s kojim to programom, koji su to bitni naglasci iz programa obiteljske stranke s kojom se vi kandidirate, vi kao stranka i kao lista na ovim europskim izborima u Republici Hrvatskoj? Evo ga, obiteljska stranka je prije svega nastala na poticaj društveno-ekonomskih uvjeta u kojima se našla hrvatska obitelj, ugroženi po manjem broju rađanja, ugroženi u ekonomskom smislu, nezaposlenost, slabija primanja. Također naš temelj su vrednote s kojima se ne trguje, to je prije svega pravo na život, pravo na obitelj, pravo na odgoj i u stvari naša cijela politika se temelji na obitelji, jer obitelj smatramo jezgrom društva, pa prema tome na taj način kroz jednu zdravu i čvrstu i ekonomski i u vrednotama jednu čvrstu obitelj želimo stvoriti zdravo hrvatsko društvo, a onda na taj način i sudjelovati u Europskom parlamentu, odnosno u Europskoj uniji. Da, kako mislite da biste i u Europskom parlamentu mogli promovirati upravo ove obiteljske teme koje su u središtu pozornosti vas kao stranke i vašega interesa? Pa evo ga, vidimo da su te obiteljske teme vrlo popularne, baš i zadnjih dana u Europi. Evo, svjedočimo da je u Francuskoj negdje, čini mi se, oko 1,5 milijuna ljudi izašlo na prosvjede protiv istospolnih brakova, odnosno protiv posvajanja djece za istospolnim brakovima. Prema tome, evo ga, obiteljske teme su uvijek aktualne i uvijek bitne i ne smijemo zaboraviti jednu stvar, da današnja ekonomska kriza koja se događa u Europi je nadgradnja one krize morala i krize vrednota. Koliko god već to ufucano zvučilo, to je uistinu tako. Obitelj je kao jezgra, kao društvo ugrožena, odnosno ona je u društvu je ugrožena i o čemu se radi? Da u obitelji se uči i toleranciji, uči se prihvaćanju različitosti, uči se upravljanje financijama, uči se ulaganje, uči se stvaranje. Kad vi obitelj tako čvrstu rastočite i rastvorite, u stvari indirektno vi rastvarate i samo društvo i to se širi dalje. I danas imamo ovakvu Europsku uniju kakvu imamo, koja rastače ne samo obitelj, nego sad rastače i nacionalne države. Da, evo, na listama je 12 vaših kandidata. Što nam možete reći o tim kandidatima? Dakle, s kojim to ljudima obiteljska stranka izlazi pred hrvatske birače i traži njihov glas? Pardon, kao što znate, evo ga, na listi je 12 kandidata. Od toga je nešto manje žena, nešto neznatno manje žena, više je muških. Relativno smo mladi, oko 45-6 godina. Eto, ja nekako smatram da su to najbolje godine. Čovjek je dobar u svom poslu, još se uvijek nije zasitio. To su mahom visoko školovani ljudi, evo, teolozi, elektrotehničari, pravnici, ekonomisti, svi govore minimalno jedan strani jezik i stoje na tom braniku vrijednota i na kraju krajeva stoje na braniku prije svega hrvatskog identiteta i hrvatske suverenosti. Evo, ukoliko netko od vaših kandidata ili više njih prođe u Europski parlament, tamo će se suočiti s nekom već zadanom postojećom političkom situacijom, dakle skupinama koje već tamo djeluju. Gdje se obiteljska stranka u tom odnosu snaga unutar Europskog parlamenta vidi, gdje vidi, s kim vidi mogućnost najbolje suradnje? Pa što se tiče samih političkih grupa koje se nalaze unutar Europskog parlamenta, mi se u principu ne vidimo više manje niti s jednom, jer nijedne ne stoje toliko čvrsto na vrednotama na kojima stojimo mi.
Tako da morate znati da postoji određeni broj članova Europskog parlamenta koji ne pripadaju političkim grupama i koje ne sudjeluju u njihovom radu. Tako da i tu postoji jedno plodno tlo za eventualno lobiranje možda čak i 8. političke grupe koja bi se zalagala upravo za te vrijednote, za kršćanske temelje Europe i za očuvanje nacionalnih interesa članica Europske unije. Evo, možete nam, pomalo idemo kraju ovome razgovoru, možete li nam reći općenito kakva su vaša očekivanja od ulaska Hrvatske u Europsku uniju, kako gledate uopće na taj, dakle, možemo reći povijesnu promjenu koja će nastupiti od 1. srpnja. Jeste li rezervirani, optimistični, što hrvatski građani po vašem mišljenju mogu očekivati od onih najbitnijih promjena koji se tiču njihovog života i njihovog obiteljskog života? Pa gledajte, evo ga i ovo vaše pitanje u stvari osvjetljava jednu stvar, da se nama cijelo vrijeme Europska unija prikazivala kao cilj. Europska unija nije cilj, ono bi trebalo biti sredstvo da naš život u Hrvatskoj postane bolji. Sad, da li će taj naš život u Hrvatskoj postati bolji samim ulaskom u Europsku uniju, sumnjam. Jer bojim se ni da do sada u ovom predpristupnom razdoblju nismo iskoristili sve ono što smo navodno trebali ili mogli iskoristiti, i bojim se ulaskom u samu Europsku uniju da neće biti nešto pretjerano bolje, pogotovo vidimo što ulazimo u veliku krizu, u veliko nezadovoljstvo, osobito mali narodi, rastače se taj nacionalni identitet, bankarski lobiji su jaki, nacionalne države kao takve gotovo da su na koljenima, da isto nestaju, tako da bojim se da ne vidim nekakvu previše svjetlu budućnost trenutno tamo, ali s druge strane isto moram napomenuti jednu drugu stvar. Mi smo stoljećima bili u raznim udruženjima država, od Habsburške monarhije preko raznih Jugoslavija, i sudjelovali smo u takvim parlamentima i ipak smo uspjeli očuvati hrvatsko ime do današnjeg dana i izboriti današnju suverenost, prema tome ne treba se ni toga bojati. Evo, još je oko minuta i pol ostala do kraja predviđenog termina, 8 minuta smo dakle dodijelili svim kandidacijskim listama, pa vam dajem priliku za jedno završno obraćanje bez nekih mojih posebnih pitanja našim slušateljima, vašim potencijalnim biračima. Evo ga, željela bi još jednom pozvati sve građane Republike Hrvatske da glasaju, da izađu na izbore, da se ne daju uplašiti, da im se govori da njihov glas neće vrijediti ništa, da oni ne mogu promijeniti ništa. Možemo se sjetiti pjesme Dobriše Cesarića, veli teče jedan slap, što u njemu znači moja mala kap. Međutim, kad je puno tih kapi i nastane veliki slap, prema tome ne treba se dati malodušnosti, glasajte za nas. Mi, evo, još nismo imali priliku biti na vlasti. Ovi koji jesu do sada pokazali su, evo ga, sve što su mogli pokazati. Njihove rezultate mjerimo krizom, nezaposlenošću, nezadovoljstvom naroda, ali može se to promijeniti ustrajnom i vjerodostojnom borbom, i evo, mi se zalažemo za obitelj, za te vrijednosti sve, i glasite za nas. Evo, hvala vam lijepo na dolasku u studio Hrvatskog katoličkog radija. Hvala vama. S nama je bila Katarina Tonković-Pigac, prva na kandidacijskoj listi obiteljske stranke za predstojeće izbore za Europski parlament u Republici Hrvatskoj, a ja vas pozivam da i dalje ostanete u programu Hrvatskog katoličkog radija. U našem redovitom programu za nešto više od 5 minuta slijede vijesti.